jer svjedočili smo, drage brate i sestre, da nema dana da se u svijetu ne događaju slični događaji. Svoje otačanstva i pravoslavlja podariti tamo mjesto gdje nema ni bola ni uzdisaja. U logoru je vladala tiranija. Tamo je vek života bio 3-5 mjeseci. A onako kako kako smo išli na brdo, radili tako mokri, evo, tako i legneš bez išta. S jedne i druge strane, a ovdje su bili koturi sa žitama. Dobro, evo ovdje smo.